Dobar dan i dobrodošli u središnje vijesti iz Z1 televizije. Hrvatska danas slavi Dan državnosti u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine, čime su nakon desetljeća komunističke vlasti stvoreni temelji modernog sabora i potvrđena njegova uloga u očuvanju hrvatske državnosti. Sabornica je tog 30. svibnja bila ispunjena brojnim zastupnicima i gostima koji su nazočili konstituiranju novog sabora, tada još Socijalističke Republike Hrvatske. Novi izabrani zastupnici za predsjednika sabora izabrali su Žarka Domljana, a za potpredsjednike Ivice Percana, Stjepana Sulimanca i Vladimira Šeksa. Stjepan Mesić izabran je za predsjednika izvršnog vijeća sabora, a Franjo Tuđman za predsjednika predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske. U prigodi obilježavanja Dana državnosti i 30. obljetnice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, predsjednik vlade Andrej Plenković i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković položili su vijence kod spomenika domovini. Predsjednik sabora Gordan Jandroković rekao je kako se danas sjećamo ljudi koji su odigrali važnu ulogu na putu prema samostalnoj i demokratskoj Hrvatskoj. Izražavamo zahvalnost prvom hrvatskom predsjedniku, dr. Franji Tuđmanu, hrvatskim braniteljima i svima onima koji su utkali dio sebe u hrvatsku slobodu, hrvatsku samostalnost i demokraciju. Jandroković je ponovno pozvao na jedinstvo i slogu, rekavši kako u ovakvim vremenima nacija mora biti jedinstvena. Normalno je da postoje svjetonazorske razlike, stranačke razlike, međutim moramo ih znati prevladati. Moramo znati razgovarati jedni s drugima, uvažavati se, međusobno tolerirati, jer svima nama, posebno koji se bavimo politikom i javnim poslom, interes naših građana, interes i bolji život budućih naraštaja mora biti prioritet. Upitan za podizanje optužnica u Srbiji protiv hrvatskih pilota za zločine nad civilima u operaciju Aluja, Jandroković je rekao da je riječ o političkoj provokaciji od strane Srbije. To je politička provokacija koja je došla od strane Srbije u vrijeme koje je pak njima iznimno zahtjevno jer moraju donijeti neke teške odluke, a gledajući kroz povijest i iskustva uvijek u takvim situacijama Srbija pokušava takvim odlukama i takvim potezima skrenuti pozornost sa onoga što je njima trenutno najveći problem. A premijer Plenković zaključuje kako je na 30. obljetnicu međunarodnog priznanja zaokružen put tri ključna desetljeća za hrvatski narod. Ostvarene su sve strateške nacionalne zadaće i članstvo u Europskoj uniji i članstvo u Sjevernoatlantskom savezu. Na pragu smo šengenskog prostora, na pragu europodručja. Ovoga ljeta i službeno će biti otvoren Pelješki most. Spojit ćemo jug Hrvatske sa ostatkom zemlje. Na taj način sa izrazito suverenističkim potezom zauvijek spojiti Hrvatsku i mislim da pred nama u ovom četvrtom desetljeću razvoja ostaje unapređivanje gospodarstva, dizanje socijalnog standarda, ravnomjerni regionalni razvoj i u konačnici lovljenje koraka sa razvijenim članicama Europske unije. O podizanju optužnica protiv hrvatskih pilota novinari su pitali i premijera. Danas razgovarali smo sa pilotima, dao sam izjavu na sjednici vlade. Hrvatska ima sve mehanizme da zaštiti svoje pilote i naravno u odgovarajućem pravnom postupku. A poslao je poruku predsjedniku Zoranu Milanoviću, koji nije bio ni na svečanosti u HNK, ni na polaganju vijenaca na spomeniku domovini. Ovo je dan državnosti kojeg svi trebaju poštovati, temeljem zakona koje je donio Hrvatski sabor. Zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić predvodio je na Dan državnosti euharistijsko slavlje za domovinu te pozvao na jačanje zajedništva, sloge i pravde, mira i napretka u Hrvatskoj. U molitvi za domovinu pozvao je na borbu za pobjedu dobra i mira, te se sa zahvalnošću spomenuo svih koji su gradili svoje živote, zalaganje, blizinu i ljubav za dobro domovine. Za ljubav prema svome narodu, za napredak društva, iznimno je važno njegovati istinitost, ljepotu i dobrotu u javnom govoru. Tako je potrebna i briga za govor o državi i briga
za govor države. Inače se dopušta razaranje zajedništva, širenje nepovjerenja, slabljenje oslonaca i onemogućuje razvitak. U mislima su nam hrvatski branitelji. Danas molimo i za prvog predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franju Tuđmana, čiju 100. obljetnicu rođenja komemoriramo ove godine. Zahvaljujemo Božoj providnosti, koja odozgo vodi povijest naroda, što je potakla hrabre koji su znali razumjeti stremljenja ljudi i naroda Europe u posljednjem desetljeću prošloga stoljeća. S odmakom vremena sve bolje uočavamo važnost pojedinih osoba koje su u presudnim vremenima bile na određenim mjestima i hrabro obnašale svoju službu. A prigodom obilježavanja Dana državnosti i 30. obljetnice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, Dana branitelja Grada Zagreba, te Dana Grada Zagreba, vijence je položio i svijeće zapalio i gradonačelnik Grada Zagreba Tomislav Tomaševićem sa svojim zamjenikom Lukom Korlajetom i predsjednikom Gradske skupštine Joškom Klisovićem. Vijence su položili i svijeće zapalili skupa s gradonačelnikom Tomaševićem i predstavnici udruga obitelji poginulih, zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja Grada Zagreba, udruge koje skrbe o braniteljima, te odbora za branitelje Skupštine Grada Zagreba. Gradonačelnik Tomislav Tomašević građanima Zagreba i Republike Hrvatske ovom prigodom uputio je prigodne čestitke. Želim čestititi svim građanima Zagreba i svim građanima Hrvatske današnji dan državnosti, ali isto tako svim braniteljima Grada Zagreba, čestititi Dan branitelja Grada Zagreba koji se kao spomendan obilježava uoči Dana Grada Zagreba koji slavimo sutra i imamo tom prigodom svečanu sjednicu Gradske skupštine. A gradonačelnik Tomašević za Dan državnosti i Dan branitelja Grada Zagreba posjetio je spomen dom Tigrova u Rakitju u kojem se posljednjih 7 godina pruža sveobuhvatna pomoć pripadnicima 1. gardijske brigade Tigrovi. Tom prigodom naglasio je da je grad održao približno isto financiranje za hrvatske branitelje te da su u planu i novi projekti. Dan državnosti, ali i Dan branitelja Grada Zagreba, gradonačelnik Tomislav Tomašević proveo je na gradskim grobljima i u spomen domu Tigrovi u Rakitju, ustanovi usmjerenoj na podizanje kvalitete života braniteljske populacije i članova njihovih obitelji kroz različite aktivnosti. Danas je već 15. godinu se obilježava Dan branitelja Grada Zagreba. Zagreb je inače prvi hrvatski grad koji je uveo spomendan braniteljima svoga grada, znači 2007. godine, tako da i to uoči Dana Grada Zagreba koji, kao što znate, proslavljamo sutra. Sada je isto tako palo da je i Dan državnosti od nedavno se ponovno slavi na današnji dan. Nakon prigodnog programa i uvodnih govora, izaslanstvo grada, predstavnici udruga branitelja, ratni invalidi, predstavnici nestalih hrvatskih branitelja, ratni i vojni invalidi i njihove obitelji odali su počast poginulima i položili vijence kako bi se još jednom prisjetili svih žrtava i doprinosa hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu. Tom prigodom smo upitali gradonačelnika o sredstvima koje je grad namijenio braniteljima. Pa grad Zagreb je unatoč svim financijskim nedaćama koje su nas zatekle održao nekako isto ili približno isto financiranje upravo za hrvatske branitelje. To smo uspjeli još samo u nekoliko sektora. Kao što znate, morali smo rezati od sporta pa nadalje, ali nekako smo uspjeli i kad je riječ o ovom uredu i kad je riječ o socijali, kad je riječ o zdravstvu, što su isto tako bitne, isto tako elementi koji su vezani uz politiku prema braniteljima, uspjeli smo nekako zadržati se na istom financiranju i vjerujemo da sada kako ćemo lagano izlaziti iz ove financijske situacije koje smo naslijedili, da ćemo to moći povećavati u budućnosti.
Grad Zagreb trenutno nudi braniteljima savjetovališta za njih i njihove članove obitelji, medicinsku rehabilitaciju, sistematske preglede, programe zapošljavanja i oslobađanje od plaćanja pripadajućeg iznosa komunalnog doprinosa. Željeli bi, kao što sam uvijek i govorio, znači zadržati sve ono dobro, sve one dobre projekte koji su do sada postojali, ali isto tako gledati kako možemo to unapređivati. Posebice kad je riječ o rehabilitaciji, posebice kad je riječ o različitim programima socijalizacije, i mislim da je ustanova zapravo Tigar za cjelokupnu skrb, tako je ime ustanove, koje pokazuje upravo različite bitne elemente koje ne mogu biti samo u zdravstvenoj ili u socijalnoj sferi. Upravo put, pa rekao bi i za druge ustanove u drugim gradovima Hrvatske, kako braniteljsku i veteransku populaciju zapravo na neki način kako integrirati u društvo, kako se skrbiti za njih, kako u partnerstvu sa njima razvijati programe za branitelje. A projekti koji će se provoditi, naglasio je, ići će u smjeru što kvalitetnijeg pružanja sveobuhvatne skrbi svim hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji. U povodu Dana Hrvatske vojske na Jarunu je bio izložen taktičko-tehnički zbor naoružanja i opreme, te su se održale pokazne vježbe Hrvatske vojske, letački i glazbeni program. Ni loše vrijeme nije omelo brojne građane da pogledaju nove helikoptere, naoružanje, ali četveronožne vojnike. Tijekom dana građani su imali priliku vidjeti pokazne vježbe počasno-zaštitne bojne, pukovnije vojne policije i zapovjedništva specijalnih snaga, letački program Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Također, građani su imali priliku i vidjeti nove helikoptere. Hrvatsko ratno zrakoplovstvo je danas ovdje izložilo dva helikoptera, Black Hawk, odnosno UH-60 Mike Black Hawk i OH-58D Kiowa Warrior, koji su zapravo najmoderniji trenutno u našem zrakoplovstvu. A vojska je, osim atraktivne pokazne vježbe, mladima i djeci atraktivnih letjelica danas pokazala i svoje četveronožne suborce. Službenici se upotrebljavaju od 1991. godine, znači od osnutka Hrvatske vojske krenula je upotreba službenih pasa i u svim vojno-oslobodilačkim operacijama naše vojske bili su uključeni službeni psi. Trenutno ih usposobljavamo u našem centru za tragačku namjenu, zaštitnu namjenu, za detekciju droga i eksploziva. A isto tako za naše kolege iz Ministarstva financija, za carinsku upravu, usposobljavamo pse za detekciju duhana i duhanskih proizvoda. Pa manje više za sve te osobine koje psi imaju, kao što su njihova privrženost vodiču, hrabrost, dobar njuh, dobar sluh, sve te njihove osobine mi koristimo, upotrebljavamo za naše postrojbe. Dresura traje od 4 do 7 mjeseci, zavisi od namjene. Znači, za čuvarsku službu se psi obučavaju 4 mjeseca, a za detekciju droga eksploziva 7 mjeseci. Radni vijek pasa je od 6 do 9 godina, nakon toga se psi umirovljuju i udomljuju. U većini slučajeva te pse udomljuju njihovi vodiči i brinu se o njima do kraja njihovog života. Zanimalo nas je postoji li među mladima interes za strogi i naporni vojni život. Uvijek postoji jedan određen broj ljudi koji je zainteresiran za vojsku, koji imaju taj poziv primamljiv i koji se nalaze u tom pozivu. Tako da ima dovoljan broj ljudi koji se prijavljuju i koji imaju želja da pristupe oružanim snagama u svakom slučaju. Pa put je zahtjevan i izazovan, to svakako. Zapravo nije baš jednostavno postati vojni pilot, ali nije ni nemoguće, što zapravo svi mi koji letimo na tim avionima i helikopterima i dokazujemo. Tako da školovanje za vojnog pilota u Hrvatskoj traje 5 godina, odnosno na Fakultetu prometnih znanosti smjer aeronautika vojni pilot se školuju naši piloti. Međutim, imamo i drugih načina ulaska, odnosno prijema naših vojnih pilota. Znači, ako je netko već završio fakultet, odnosno ima određenu edukaciju, odnosno akademsko zvanje, može se prijaviti na naše natječaje također koje raspišemo tijekom godine, kao i svi ostali mladi koji imaju do 27 godina, neka se informiraju na stranici morh.hr ili vojnipilot.hr i pronađu svoj način kako mogu postati vojni piloti. Prilike u svijetu ostavile su trag i na lijepu našu. Pa tako i ovaj rat u Ukrajini intenzivirao je temu povjerenja građana u temeljne institucije vlastite države. Koliko naši sugrađani vjeruju vladi i saboru, te koliko je njihovo povjerenje u vojsku, provjerila je naša ekipa. Pogledajte Glas Zagrepčana.
Kako vi gledate na cijeli razvoj situacije u državi i vjerujete li više vojsci ili vladi i saboru? Vladi i saboru ne vjerujem ništa. A vojsci vjerujem više zato što je podržava Milanović, kojemu vjerojatno kompletan narod Hrvatske vjeruje. Jer smo ga mi izabrali i pretpostavljam da bi on trebao biti glavna osoba o svemu tome što se događa. A što mislite o suradnji između premijera i predsjednika? Suradnja je katastrofalna. Tak nešto izdržati od strane Milanovića, koji je jedini čovjek koji se bori za da nešto postigne u ovoj našoj državi, a svi su protiv njega, kompletna vlada i kompletna vlast. I niko praktički ne podržava tak kak bi po meni ga trebalo podržavati. Ovo se svakako vladi sabor uopće ne i jako smo razočarani zato što nije išlo kako smo zamišljali. Ovo je vrlo neugodno pitanje, ne mogu ovako odgovoriti. Ja se samo nadam da će svijet općenito biti bolji i nadam se da će jedni drugi dati najviše od sebe i upotrijebiti svoje znanje onako kako najbolje znaju. S obe strane, jedni i drugi. Naravno, zato smo ih birali. Pa mislim, teško pitanje neko je. Pa ne, ja mislim, nema. Ako će biti iskren, ni jednom, ni drugom, ni trećem, evo, nažalost. Znate kako kaže, uzdaj se u se i u svoje kljuce. Kako komentirate ove suradnju, nazovimo ju suradnju između predsjednika i premijera? To je katastrofa. To je katastrofa. A glumimo nekako demokratsko društvo, nažalost. Ne znam, evo. Perspektiva vam baš nije. Ja sam već godinama, ali žao mi je mladih. Vojska je drugo, a sabor je drugo. Više sabor nego vojska. A općenito Milanović ili Banožić, s obzirom da se obojica su dijelom odgovorni za vojsku. Šta o tome reći, svako je na svoj način. Znate, Milanović je bahat, ova je bahat, a šta? Mi ne možemo ništa. Mali ljudi, šta možda? Ništa. Te saboru i vladi ne vjerujem ništa. Upropastili su ovu državu. I šteta naših ljudi kad izlaze na izbore da biraju uvijek jedne te iste. Najviše vjerujem saboru. Saboru, zato što smo sabor mi birali. Svima, mislim, najviše uvijek vjerujemo onima koje biramo sami. Ali mislim da idemo u dobrom smjeru, u svakom slučaju. Što se tiče Hrvatske i sabora, mislim da to jedno vuče s drugim, tako da ne bi sad mogla reći ko bolje radi, ko ne. Ali mislim da naša vojska dobar posao radi. A što je, oni rade svi svoj posao, jer na tome oni znaju i vjerojatno i vlada i vojska i oni su zajedno, pa moraju biti dobro, tako je. Mislite da je dobra suradnja između te tri? Dobra, ja im trebala biti, nema tu šta. Da su dve institucije tu koje su normalno povezane s drugome i moraju biti suglasni i jedna i druga. A sad normalno kako je. Najviše u vojsku. U vojsku. Povjerenje u vojsku je, ne znam, to mora biti nepodijeljeno među svima. Vojska je jedina, a ove se mijenja iz godine u godinu. A za one koji su na ovaj kišni dan ostali doma, naši snimatelji pripremili su nekoliko kadrova.
Zrakoplov Cessna 182 koji je nestao na letu iz Splita prema Njemačkoj pronađen je u mjestu Bročanac kod Rakovice. Potvrdio je to danas ravnatelj ravnateljstva civilne zaštite Damir Trut, izvijestivši da je svih 4 putnika iz zrakoplova nažalost poginulo. Za zrakoplovom je na zahtjevnom i nepristupačnom terenu tragalo više od 400 pripadnika ravnateljstva civilne zaštite, policije, HGSS-a, vatrogasaca i lovaca. A nakon što je pronađen, bit će pokrenuta istraga uzroka pada zrakoplova. Podsjetimo, Hrvatska kontrola zračne plovidbe obavijestila je jučer operativni centar civilne zaštite o nestanku zrakoplova tipa Cessna sjeverno od Rakovice na visini od 2300 stopa, koja je krenula iz Splita, a kretala se u smjeru sjevera prema Njemačkoj. U zrakoplovu se nalazio pilot i 3 člana posade. Povodom Dana državnosti svečano je bilo i u okolnim gradovima i županijama. Slijedi županijski blok. Završile su županijske sportske igre HVIDRA Zagrebačke županije, a prijelazni pehar ostaje u Dugom Selu. U Omišlju na otoku Krku ove vikend održane su županijske sportske igre HVIDRA Zagrebačke županije. Natjecali su se u dvoranskom kuglanju, stolnom tenisu, sportskom ribolovu, šahu, boćanju, električnom pikadu, streljaštvu i visećoj kuglani. Na igrama su sudjelovali članovi HVIDRA Dugo Selo koji su obranili naslov prvaka Zagrebačke županije. Polazak natjecatelja udruge HVIDRA Dugo Selo na sportske igre HVIDRA Zagrebačke županije u obranu naslova prvaka osvojenog prošle godine započeo je sa željom da prijelazni pehari i ove godine krasi vitrine Doma hrvatskih branitelja u Dugom Selu, rekao je predsjednik HVIDRA Dugo Selo Stanko Elez. Istaknuo je da kad se sve posloži i uskladi da se tada postignu i vrhunski rezultati, te naglasio kako će veliki broj članova Dugoselske HVIDRA predstavljati Zagrebačku županiju na državnim igrama ove godine u Virovitici. U Svetoj nedelji kod spomen obilježja poginulim braniteljima, prigodnim polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća gradonačelnik grada Svete nedelje Dario Zurovec, zamjenik gradonačelnika Gabriel Deak, predsjednik gradskog vijeća grada Svete nedelje Matej Vrdoljak, mnogi gradski vijećnici, predstavnici braniteljskih udruga s područja Svete nedelje i Samobora odali su počast svim preminulim i poginulim hrvatskim braniteljima. U zajedništvo s Bogom prisutno je uveo prečasni gospodin Božidar Cindori, dekan svetonedeljskog dekanata. A gradonačelnik grada Svete nedelje Dario Zurovec čestitao je Dan državnosti Republike Hrvatske te istaknuo da se s ponosom, ljubavlju i dubokom zahvalnošću prisjećamo svih hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji koji su nam omogućili da danas živimo u slobodnoj državi. Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak i predsjednik županijske skupštine Mato Fofić sudjelovali su u obilježavanju Dana državnosti koje je u Sisku organizirala Sisačko-moslavačka županija. Počast hrvatskim braniteljima odana je polaganjem vijenaca i zajedničkom molitvom kod središnjeg križa na gradskom groblju Viktorovac te paljenjem svijeća kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima na trgu doktora Franje Tuđmana. Zamjenik župana Mihajl Jurić Dan državnosti obilježio u Petrinji. Kod središnjeg križa na Petrinjskom groblju Sveti Benedikt položeni su vijenci i održana zajednička molitva, a kod spomenika pukovniku Predragu Matanoviću i suborcima su zapaljene svijeće. Sveta misa za domovinu služena je u župnoj crkvi Svetog Lovre. Do kraja dana promjenjiva na oblaka, a moglo bi provjeriti i nešto malo sunca. Međutim, još će mjestimice biti povremene kiše ili ponekog pljuska, pa ne zaboravite nositi kišobrane. Evo kako nas vrijeme u Zagrebu i Hrvatskoj očekuje sutra. U Zagrebu se očekuje djelomice sunčano, još prije podne uz povećanu na oblaku, ali uglavnom suho. Vjetar slab, najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 13, a najviša dnevna oko 23 stupnja. Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku bit će i u ostatku Hrvatske. Ponegdje će pasti malo kiše, vjerovatnije u gorskim predjelima te na sjevernom Jadranu, a moguće i poneki pljusak. Vjetar na kopnu uglavnom slab,
a na Jadranu slabo do umjereno jugo i južni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka u unutrašnjosti od 9 do 13, na Jadranu od 15 do 20, a najviša dnevna uglavnom od 20 do 25 na kopnu te od 24 do 28 stupnjeva duž obale. Biometeorološke prilike na području cijele zemlje i dalje neće biti sasvim povoljne. Nestabilnosti u atmosferi mogu uzrokovati lošije raspoloženje kod osjetljivijih meteoropata i tegobe kod kroničnih bolesnika, no njihov utjecaj bit će manje izražen u odnosu na prethodne dane te će dodatno slabiti prema kraju dana. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Srdačan pozdrav.